Dobar dan svima. Danas imamo malo poseban program, nije Cisex Friday. Nažalost, opet nije uživo. Nažalost, čekamo da se situacija normalizira. Danas ćemo početi zapravo sa jednom idejom koju nadamo se će dobro funkcionirati. Ovo je jedno pilot predavanje, a to je da držimo više nekakvih stručnih radionica iz tema koje se tiče prvenstveno IT industrije. Zadnji put smo imali nekakva predavanja o investicijskoj klimi, ali ovo je baš jedna radionica o preuzimanjima tvrtki koja možda većini vas nije danas toliko aktualna, ali ja mislim dobro razmišljati o tome oko nekakav normalan životni vijek profesionalne firme i kako dovoljno na vrijeme se krenuti i pripremati za to. Znači, te neke pravne stvari koje treba obaviti, kako cijeli proces teče. Ljudi kad se nađu u njemu, uglavnom budu iznenađeni jer imaju nekakve svoje krive pretpostavke iz čistog neznanja i danas smo odlučili napraviti prvu radionicu pravnu. Nakon toga, ako bude naravno uspješno i bude interesa, na nekim drugim temama bi nastavili dalje. Ja bih vam samo kratko pokazao nekakav plan i program za danas. Ovako, znači, za početak imat ćemo jedan ekonomsko-propagandni program koje će nam prezentirati Marijana Šavorić-Robić, moja vrlo draga prijateljica i osoba sa jako puno funkcija ovdje u ulozi predsjednice Professional Women Network, to je jedna udruga koja se bavi ravnopravnosti spolova, i Mladenka Majerić, vjerojatno ste vi čuli svi za nju, ako ne za nju, onda za crvene nosove, uglavnom ona vam je kriva i zaslužna sve to skupa. Nakon toga slijedi glavni dio programa, a to je predavanje o preuzimanjima, vodit će ga Tim Težak iz Madiracije i partnera. To mi je jedan odvjetnički ured, osnovan 2000. Specijaliziran je za trgovačko pravo i vrlo je cijenjen, nalazi se u top rangovima, svim ovim standardnim pravnim vodičima, ne znam, Legal 500, Chamber and Partners i svi ti nekakvi ostali. I na kraju, naravno, podjednako vremena stavili bi za nekakve pitanje i odgovore. Osim Tina koji kao pravnik vam može dati nekakve odgovore, tu su Alan Sumina iz Nanobita kojeg ne treba predstavljati i Jan Njile koji također ne treba predstavljati iz Dotmetrixa. Dvije osobe koje su u zadnjih par mjeseci zaključile ugovore o preuzimanju svojih tvrtki i sad naravno iz nekakvog svog iskustva mogu reći šta je njima bilo najteže, šta ih je iznenadilo i šta gotovo sve što sve skupa bude zanimalo. Za početak, evo Marijana, prepuštam tebi i Mladenki, pa sretno. Može, hvala puno. Ja ću samo podijeliti ekran. Hvala vam puno na prilici da vam se predstavimo i da predstavimo naš projekt. Kao što je Davor rekao u uvodu, ja sam tu u funkciji zapravo fundraisera. Mladenka i ja smo prošle godine nakon onog lockdowna odlučile napraviti nešto i upotrebiti svoj socijalni kapital i pomoć klincima da zapravo prebrode ovo sve što nas je zadesilo. Mladenka je imala već ranije iskustva sa udrugom obitelji 3+, koja je prisutna u cijeloj Hrvatskoj i zapravo su njeni članovi obitelji sa više klinaca. I upravo su ta udruga napravila istraživanje i utvrdila da klinci su tijekom lockdowna, osim što nisu imali uopće mogućnost pristupa online edukacije, nisu imali uređaj, isto tako su imali nedostatak digitalnih vještina. Sjeli smo se i sa Algebrom kao partnerom projekta, napravili online edukaciju digitalnoj pismenosti i pronašli u prvoj fazi sponzore koji su nam se pridružili, poput Finer osiguranja, Kraša, Avola Solutions Diverta i Farmacije, te Infobipa koji nam je pomogao donacijom računala. Ono što smo napravili u ovoj godini je da smo zapravo i trenutno još uvijek ta edukacija traje, 103 djece je prošlo, odnosno polazi tu edukaciju i ukupno smo nabavili do sad 34 računala. Da bi zatvorili ovu prvu fazu projekta, nedostaje nam 15.000 kuna. Mladenka će vam ispričati malo više o tome kakva je to edukacija.
Hvala, moje ime zaista je, evo, drago da nam je drago da možemo s vama o tome pričati i predstaviti projekt, jer naravno treba nam podrška, to je projekt društvene odgovornosti i nekako je bitno da, je, da ga društvo i podrži. Kako izgleda edukacija? Pa ja ću vam ispričati u stvari svoje doživljaje, jer sam bila utorak u obitelji koja ima 8 djece. Mislim, jednostavno je to nevjerojatno doživjeti kad imate 8 djece, oni žive u jednom malom stanu tu na Trešnjevci. I zamislite 8 djece kojima svi imaju istu potrebu. Dobro, 3 djece još ne idu u školu, 2 je srednjoškolaca i njih 3 je osnovnoškolaca. Znači, svima treba računalo, svima trebaju ta znanja. Meni je bilo fascinantno vidjeti da nešto što je nama možda u obitelji s manje djece normalno da, da svako dijete ima svoj pristup računalu i vrijeme i prostor gdje može učiti, da je ovdje to praktički nemoguće. Oni su doslovce svi u istoj ili 2 sobe raspoređeni. Roditelji su im svjesni koliko je to bitno za njihovu djecu i rekli su mi da u pravilu oni znaju što to znači takva znanja dobiti u ovom trenutku razvoja, da će im to dalje koristiti, da oni naravno ne mogu platiti za svih 8 djece i isfinancirati sve te potrebe. Ono što je zgodno kad sam pričala s djetetom, jednim koji ide u 3 osnovne, mi je rekao, dakle oni rade svoju firmu, njih se kroz projekt Algebre uči i poduzetništvu, rade svoj logotip, rade firmu, znači napraviti web stranicu. Mislim da je takvo jedno znanje stvarno neprocjenjivo, a onda ih se naravno i uči o svim opasnostima koje postoje na internetu, odnosno načinu da se to primjereno koristi. Evo tako, nekako to je kratko od mene, zaista je najljepše doživjeti kad vidite da s jednom donacijom možete mijenjati baš svijet, posebice tih velikih obitelji koji ima u stvari jako puno resursa treba da bi djeca bila kompetentna i mogla razvijati svoje kompetencije. Mladenka, hvala. I sad samo za kraj. Planovi su 2021. ambiciozni, bi bi nastavili dalje edukaciju za obitelji 3+, ali bi u drugoj fazi projekta uključili, znači, u 100 djece postojeće obitelji 3+, 100 novih i isto 100 djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi i pribavili bi, naravno, računala. Od vas konkretno molimo, ako nam možete pomoći da se uključite, bilo donacijom rabljenih računala, jer to je nešto što je njima zaista prozor u svijet, ili donacijom sredstava koji će nam omogućiti da, da platimo zapravo edukaciju algebri. Eto, tu su moji kontakt detalji. Hvala vam puno na vašem vremenu i nadam se da nismo previše uzurpirali ovu vruću temu koja slijedi nakon nas. Hvala puno. Hvala ti, Marijana. Ja bih sam ponovio poziv. Znam da svi mi imamo nekakvi prastari kompjutere. Ja sam isto neke ispoklanja lani ovoga. Uvijek se negdje nađe. Nama doma samo smetaju gdje ih već držite, a nekome će dobro doći. Sljedeća točka je ovoga, samo predavanje, tim težak iz Madiracije partnera, pa molim bi Tina samo da preuzme i ovoga. Mi vas pozdravljamo. Hvala u svakom slučaju. Pardon. Budite pozdravljeni, vidimo se. Hvala, Bog. Dobar dan, pozdrav svima. Evo, ja sam Tin, održat ću vam jedno kraće predavanje. Nadam se da će biti korisno. Predviđena su naravno pitanja nakon toga. Ova pravna, za ova iskustva konkretna će biti Alan i Jan također prisutni da vam odgovore. Sekunda dok ja podijelim ovo. Ok, evo. Dakle, dobrodošli na naše predavanje o današnjoj temi, to je M&A, odnosno Mergers and Acquisitions, dakle, engleski termin koji prevodimo kao spajanje i preuzimanja, a zapravo označava razne vrste promjena u članstvu trgovačkih društava. To je jedna vrlo široka tema, danas ćemo pokušati proći uvod i jedan primjer koji smo pripremili za vas, a naravno više informacija možete pronaći i u našoj brošuri, odnosno pravnom vodiču koji ste ranije dobili preko Slacka. Dakle, što su to M&A transakcije, što je ta M&A? Pa, kolokvijalno to se zove promjenama vlasništva firmi, odnosno to je način na koji se redovito opisuje u svakodnevnom govoru i u medijima. Mi pravnici imamo malo drugačiju terminologiju, pa bi sad dio vremena potrošio na to da vam pokušam približiti i objasniti, jer naravno to isto može biti bitno. Dakle, vlasništvo firme, vlasnici, to se naziva zapravo članstvom i vi ste kao vlasnik firme, ste zapravo član društva. Znači, ono što kolokvijalno zovemo firma zapravo zove se upravo trgovačko društvo. Ovoga, to je jedna pravna osoba koja ima svoj subjektivitet, na primjer društvo s ograničenom odgovornošću.
I sad ove naše M&A transakcije su promjene na razini tih vlasnika, odnosno članova pojedinog trgovačkog društva. Tu ćemo vidjeti nekoliko vrsta promjena, naravno postoji i puno varijacija, ali ovo što je recimo najčešće i što je možda najlakše za približiti i što je vama najrelevantnije bi bilo ovo prikazano. Dakle, vrste promjena mogu biti, znači jedna kompletna promjena, odnosno stjecanje 100% udjela kad netko preuzima neku firmu u cijelosti, stjecanje većinskog udjela ili takozvana promjena kontrole, dakle kad neko stječe više od 50% članstva, odnosno glasačkih prava u nekom društvu i stjecanje manjinskog udjela, odnosno ulaganje zapravo u kapital, ali da u većini slučajeva postojeći i članovi i uprava zapravo ostaju u kontroli društva. Današnja tema će biti jedan najčešći slučaj, znači promjena većinskih vlasnika, odnosno većinskih članova kupnjom njihovih udjela u društvu. Dakle, to je ono što se zove prodaja firme. Objasnit ćemo to na jednom zamišljenom primjeru. Dakle, ovdje imamo jednu firmu koju smo nazvali Overflow DOO i zamislimo da je to jedna IT firma, dakle firma koja je počela razvijati neki proizvod, počela ga je prodavati, ide im, ostvaruje dobit i postala interesantna na tržištu nekim investitorima. Ovdje su, za početak su tu trojica recimo osnivača, znači zamislimo da su to ljudi koji su tu firmu ono, napravili, postavili na noge, smislili proizvode i oni za sad drže 100% u tom društvu. Nije bitno sad koliko koji od njih drži, ali njih gledamo kao cjelinu, dakle oni imaju 100% ovdje unutra. Znači oni su jedini vlasnici, odnosno pravnom terminologijom jedini članovi društva, odnosno imatelji poslovnih udjela. Dakle, možda kao podsjetnik, dakle poslovni udio je, ajmo reći, dio vlasništva kod društva s ograničenom odgovornošću. Znači u ovom našem slučaju, dok nije došlo do transakcije, njih trojica imaju 100% te firme u svakom obliku. Znači niko osim njih nema neka druga prava. Ta prava koja imate u odnosu na firmu, odnosno na trgovačko društvo, su takozvana članska prava, a najvažnija su, prvo je udio u dobiti, dakle članovi dobivaju dobit koju društvo isplaćuje. Drugo bitno pravo je odlučivanje na skupštini društva, dakle to je organ društva koji bira upravu i odlučuje nekim drugim generalnim stvarima odnosno na društvo. I treće pravo za slučaj da se društvo odluči likvidirati, odnosno zatvoriti, ako ostane neka imovina, odnosno nekakva vrijednost, ona se dijeli članovima, znači imaju pravo na udio u tzv. Likvidacijskoj masi prema postotku kojeg imaju u kapitalu društva. E sad, kako izgleda ta jedna transakcija na našem primjeru? Znači, osim članova, tu se sad pojavljuju neke nove osobe, neki zainteresirani kupci koje možemo zvati investitori ili stjecatelji udjela. Oni će ući u transakciju, znači, sa dosadašnjim članovima, a ono što je bitno shvatiti je da samo društvo, ovaj naš overflow, nije dio direktan tog ugovora i aranžmana. Društvo, odnosno njegovi udjeli su predmet transakcije, ali nisu ugovorna strana. Znači, transakcija se sama događa iznad razine društva, odnosno na razini tih članova i investitora. To je znači jedan proces koji ćemo opisati u nastavku, koji traje naravno neko vrijeme, počinje nekim inicijalnim kontaktom, obično slijedi pismo namjere, nakon toga takozvano dubinsko snimanje društva, pregovori i onda ako se postigne svemu sporazum, krećemo prema zaključenju transakcije. Ako se znači transakcija sklopila i koji je zapravo mehanizam transakcije, dakle kupci nakon što su obavili te pripremne radnje, oni na kraju temeljem ugovora isplaćuju novac dosadašnjim članovima društva, a oni njima prenose vlasništvo, odnosno prenose im te poslovne udjele u određenom postotku kako su se dogovorili. Taj dio procesa je formalan, dakle to u pravnom smislu znači mora se, ajmo reći, papir na to popratiti, odnosno mora se sklopiti ugovor u određenom obliku. Taj ugovor se mora ovjeriti kod bilježnika i za potrebe hrvatskih društava, znači ta dokumentacija se predaje trgovačkom sudu koji u sudskom registru vodi evidenciju tko je član kojeg trgovačkog društva. Dakle, to je dio s kojima ćete, ja bih rekao, nužno imati posla i sa odvjetnicima i sa bilježnicima. Nakon transakcije situacija bi u ovom našem primjeru izgledala ovako. Dakle, kupci, odnosno investitori, stekli su 60% udjela u društvu Overflow od dosadašnjih vlasnika. Time su postali većinski članovi, a raniji su postali manjinski. Sad, u našem ovom slučaju, znači, što su kupili ti kupci? Kupili su 60% članskih prava. Dakle, sad oni
u postotku od 60% imaju pravo glasa na skupštini društva, imaju pravo na 60% dobiti koje isplati društvo i ako se društvo likvidira dobit će 60% likvidacijske mase. Ono što je možda bitno reći, znači zašto se zove promjena kontrole. Ako vi imenujete, odnosno ako ste većinski, možete imenovati upravu društva, dakle direktore, vi time možete zapravo odrediti nekakav poslovni smjer društva i kontrolom društva se smatra pravo da se imenuje upravljački organ, odnosno kažem u hrvatskom društvu to su direktori. E sad, zašto se takva transakcija uopće događa? Koja je motivacija jedne i druge strane da u takvu transakciju uđe? Ovako, na strani kupca, odnosno investitora, to mogu biti znači financijski razlozi, mogu biti i poslovni ili nekakvi strateški razlozi. I prema tome možemo razlikovati nekoliko vrsta investitora. Znači, prvo bi bili financijski investitori, to su uglavnom fondovi različitih vrsta, odnosno financijske institucije. Dakle, nekakve institucije koje upravljaju tuđim sredstvima i pokušavaju ostvariti prinos da bi zapravo stvorili ono, prinos, odnosno dobit za svoje članove. Znači, oni raspolažu velikim količinama sredstava, ulažu u razne industrije i recimo ne moraju biti stručnjaci za IT, za tehnologiju, ne moraju zapravo previše znati o tome što vaša firma radi, o čemu ste dobri. Bitno je da prepoznaju da imate financijski potencijal, dakle, ili da će društvo isplaćivati dobit u sljedećem periodu ili da će njegova vrijednost porasti pa će ga oni danas kupiti za X, a prodati za recimo 3X za neko vrijeme. Financijski investitori kao što su fondovi na različite načine mogu ući, znači nekad uzimaju većinski udio, promjenu kontrole rade, nekad ulažu samo u manjinski udio jer ih zanima zapravo samo financijski rezultat, nekad dovode svoj profesionalni management, nekad ostavljaju, čak traže da postojeći direktori ostanu upravljati društvom. Ono što ih objedinjuje i što im je neka zajednička karakteristika je da ne dolaze da bi zauvijek držali udjele u tom društvu, nego računaju na izlaz, znači prodaju tih udjela koji su kupili nakon 3 do 5 godina. S druge strane, investitori mogu biti takozvani strateški partneri. Dakle, tu se radi o nekom kupcu iz iste ili slične industrije i djelatnosti. Dakle, neko ko razumije vaš core business, razumije tehnologiju, znaju točno ono što kupuju time što ulaze u društvo. Kod njih naravno isto mogu biti prisutni financijski razlozi, ali mogu uložiti u društvo koje nema idealne financijske pokazatelje jer znaju što im treba, znaju što mogu napraviti sa sadržajem i znanjem društva. Njih u principu odlikuje vremenski okvir ulaganja koji je puno duži, dakle računaju na ili trajnu ili dugotrajniju suradnju. I znači to ovaj popis koji smo napisali na strani kupca, tu smo financijskim investitorima pridružili ova prva dva razloga, znači ulaganje u neki budući prihod ili stjecanje znanja ili proizvoda, odnosno neke vrijednosti koja će biti po procjeni investitora puno vrijednija kada budu izlazili. Kod strateškog partnera smo stavili dakle, sve ove druge razloge, znači isto stjecanje nekih konkretnih znanja, sinergijske učinke između kupca i targeta, potencijalni ulazak na novo tržište, povećanje tržišnog udjela, može biti preuzimanje konkurenta, količinska ušteda, odnosno economy of scale i tako. Znači, strateški partner kupuje da bi to ciljno društvo, takozvani target, povezao sa svojim postojećim poslovanjem i uklopio ga u svoju poslovnu cjelinu. Na strani prodavatelja, znači dosadašnjih članova, oni ulaze u transakciju isto iz nekoliko razloga. Neki mogu htjeti da investitor uplati dio svježeg kapitala u društvo, a ne njima, znači da poveća kapital društva i društvo time ima sredstva za nekakav daljnji razvoj i napredak. Možda žele povezivanje sa strateškim partnerom ili žele jednostavno prodati dio biznisa kojim se više ne žele toliko baviti, odnosno žele se koncentrirati na nešto drugo. U ovom našem primjeru mi smo stavili, ajmo reći, direktnu prodaju. Dakle, osnivači su prodali svoje postojeće uvjete, udjele, novac je išao njima, dakle, to je takozvani cash out. Time su naravno smanjili svoj udio u društvu, u našem primjeru nisu potpuno ga prodali, samo su ga umanjili, a naravno pritom su za sebe dobili određeni izraz sredstava koje onda mogu ili potrošiti ili uložiti u neki drugi projekt. Sada bi prošli kroz glavne faze postupka, znači faze te M&A transakcije koju smo dali u primjeru na početku. Prva faza je takozvano pripremno razdoblje, dakle tu se donosi odluka da se taj proces uopće krene, naravno na razini kupca to je odluka da želi prodati nešto, sve ili neki dio svog društva, a na strani investitora da je zainteresiran za kupnju. Tu se i jedna i druga strana odlučuje o vrsti i strukturi transakcije.
Ono što je prvi formalni korak je pismo namjere, na engleski LOI ili Letter of Intent. To je dokument koji je ovisi razlog koji se nekad je obvezujući, nekad je neobvezujući. U njemu se u principu izražava interes investitora da stekne udjele u ciljnom društvu i tu se daju neki okviri i osnovni uvjeti. Kao što ćemo vidjeti malo kasnije, naravno taj dokument može biti i obvezujući i vrlo detaljan, tako da, ajmo reći, ovisi s koje kulture i s kojom, ajmo reći, strategijom dolazi investitor. Nakon toga, ako se LOI sporazumi, odnosno usuglasi se oko njega, sljedeća faza je da prodavatelj kupcu pošalje NDA, odnosno Non-Disclosure Agreement ili ti ugovor o povjerljivosti, koji kupac mora potpisati da bi mogao dobiti pristup informacijama o ciljnom društvu. Nakon toga, druga velika faza je takozvano dubinsko snimanje ili due diligence. Dakle, naravno, kupac koji želi neko kupiti ciljno društvo zna o tom društvu nešto, ali te informacije koje ima u toj fazi nisu mu dovoljne da može donijeti definitivnu odluku o zaključenju transakcije i da može točno odrediti cijenu. Znači, on mora na neki način ući u poslovanje ciljnog društva, mora ga pogledati, mora napraviti analizu financijske, pravne i tehničke dokumentacije, mora razumjeti poslovni proces, naravno analizirati neke prednosti i rizike koje izvana, ajmo reći, nije mogao vidjeti, porazgovarati sa upravom i zapravo vidjeti da li ta slika koju on stvorio unaprijed, da li odgovara istini. Za to uglavnom se angažiraju savjetnici, dakle kupac će angažirati financijske savjetnike, pravne savjetnike, a naravno nekad i tehničke, znači ako treba eksperte za tu vrstu industrije, ako sam kupac ne može procijeniti kvalitetu toga što kupuje, onda naravno će angažirati takve savjetnike koji će mu reći da li to funkcionira ili ne. Nakon što je proveden due diligence i ti savjetnici su kupcu dostavili konačne izvještaje, kupac ih prouči i onda temeljem toga može dati obvezujuću ponudu s cijenom koju je spreman platiti. Naravno uz određene korekcije koje se mogu dogoditi tijekom pregovora pa do zaključenja. Nakon toga slijedi jedna duga faza pregovora koji se vode naravno najčešće o toj cijeni. Mogu se voditi o točnom postotku udjela i zapravo opsegu prava koji se prenose na kupca i naravno nizu drugih pitanja koje je potrebno riješiti. Ono što treba zapamtiti je, dakle, nije stvar samo predmeta i cijene, nije samo ono koliko ćete vi novaca dobiti za koji postotak udjela, nego i velik broj drugih pitanja koje trebate urediti. Pogotovo ako nakon transakcije prodavatelji ostaju kao manjinski članovi u društvu, treba riješiti pitanja budućeg odlučivanja, upravljanja društvom, isplate dobiti, pitanje što prodavatelji osim toga mogu raditi, znači neka zabrana konkurencije i slično. Dakle, ima puno, puno tema koje mogu biti problematične i na koje se može potrošiti puno vremena u pregovorima. Nakon što se pregovori zaključe, potrebno je sastaviti ugovor i drugu dokumentaciju, to isto u pravilu rade savjetnici i bitno je kod te dokumentacije da ona točno odražava ono što ste se u pregovorima dogovorili. Nakon toga slijedi potpisivanje te dokumentacije i jedno razdoblje nakon potpisivanja, znači takozvano prijelazno razdoblje, ako se čeka da se ispune još pojedini uvjeti da bi se transakcija zaključila, odnosno da bi došlo do takozvanog closinga, kada se događa sam prijenos udjela i plaćanje i nakon čega slijedi ova registracija promjene u sudskom registru. Nakon te provedbe kreće jedan poslovni dio prilagodbe, znači integracija, optimizacija poslovanja, odnosno stvarno poslovno povezivanje targeta i kupca i na samom kraju onda jedna i druga strana ocjenjuju rezultate da li su postigli cilj koji su htjeli u transakciji. Nešto malo o pripremnom razdoblju, dakle to je razdoblje prije nego što same aktivnosti počnu. Kupac donosi dakle odluku o namjeri ulaganja, napravi običnu analizu tržišta, nekoliko targeta potencijalnih i angažira za to nekad i financijske savjetnike, u toj fazi polako kreće angažman pravnih savjetnika, ponekad i tehnički. Znači, tehnički još jednom da ponovim, dakle oni koji razumiju tehnologiju, razumiju biznis i mogu procijeniti da li target stvarno dobro radi to što radi. Kupac tad odredi budžet, prikupi financijska sredstva, znači mogu biti njegova vlastita sredstva, bilo neko zaduživanje ako mu je potrebno kod financijskih institucija i time za njega proces može krenuti. Na strani prodavatelja naravno isto treba odluka i ako je veća i značajnija transakcija, prodavatelj će izabrati svoje financijske i pravne savjetnike, odredit će željenu cijenu prodaje i strukturu, dakle tu ga isto savjetnici mogu savjetovati što može prodati na koji način da bi postigao najveću cijenu.
U nekim slučajevima kupac će napraviti neke druge korake, takozvani teaser dokument, dakle jedan dokument sa osnovnim informacijama o društvu koji se šalje nekolicini potencijalnih ulagača, vendor due diligence, dakle vlastiti due diligence, provjera stanja društva da unaprijed otkrije pojedine probleme koji bi mu kasnije mogli predstavljati negativnu vrijednost u trenutku pregovora o cijeni. Naravno isto objave za medije ako je potrebno, recimo ako se radi o nekom društvu koje je listano na nekoj burzi, odluka o tome da se ide u proces prodaje se treba objaviti. Prvi formalni korak znači je pismo namjere ili LOI, dakle to je dokument kojeg u pravilu priprema kupac, šalje prodavatelju koji onda može dati svoje primjedbe i komentare, o tome se naravno i pregovara i na kraju je cilj potpisati usuglašenu verziju. Nekad je pismo namjere neobvezujuće, nekad je obvezujuće, malo kažemo visi da li su vam tu ono anglosaksonska pravna kultura, europska, kako se transakcija postavila. Ali ono što je bitno o pismu namjere, znači se pregovara. To je, koliko da se zove pismo, nije jednostrani dokument, to je zajednički dokument i cilj njegov je da na temelju tada poznatih informacija da izgradi jedan okvir u kojem će se transakcija kretati i da nekakav vremenski slijed, dakle neki timeline kad se nešto treba dogoditi. Dakle, to je nekakav prvi trenutak kad ćete krenuti razgovarati sa, ako ste vi prodavatelj, s potencijalnim kupcem i tu ćete malo vidjeti ono odnos snaga i naravno što je kome bitno i što tko želi staviti u taj LOI. Naravno, pojedine stvari će se promijeniti tijekom due diligence ako se otkriju neke nove stvari, neke nove činjenice i naravno tokom pregovora. Nakon toga je potrebno sklopiti taj NDA, odnosno ugovor o povjerljivosti. Dakle, kupac, odnosno potencijalni kupac mora preuzeti obvezu čuvanja tajnosti podataka koje će mu prezentirati prodavatelj. Dakle, kupac se mora obvezati da će te podatke koristiti samo radi ulaska u namjeravanu transakciju. Nakon što je kupac preuzeo tu obvezu, prodavatelj mu može dati te vlastite povjerljive podatke o ciljnom društvu i o svom položaju zapravo u društvu. Do toga obično ne dolazi odmah po potpisivanju NDA, nego u sklopu sljedeće faze, odnosno dubinskog snimanja. Glavni elementi, naravno, ugovora o povjerljivosti su zaštita tajnosti tih podataka, znači potrebno ih je što šire definirati koliko se štite, u kojim situacijama, jer vi kao prodavatelj ne želite riskirati da ako do transakcije ne dođe, da netko ima nekakve osjetljive podatke o vašem društvu koje može koristiti u krajnjoj liniji da vam bolje parira na tržištu. Dakle, morate paziti da ne otkrijete previše, jer neće nužno svaka transakcija koja krene završiti zaključenjem. Nakon toga slijedi dubinsko snimanje, odnosno due diligence, znači to je jedan sveobuhvatni proces pregleda i analize dokumentacije i podataka o ciljnom društvu, znači to provodi potencijalni kupac zajedno sa svojim savjetnicima. Obično počinje tako da kupac ili savjetnici prodavatelju dostave upitnik u kojem je popis dokumentacije koju se želi pregledati i onda prodavatelju priprema, organiziraju prema toj klasifikaciji iz upitnika i uploada u takozvani virtual data room. Znači to je vrsta cloud storage-a koja ima vrlo ograničeni pristup. Kupac i njegovi savjetnici dobiju pristup VDR-u i onda oni počinju pregled dokumentacije. Znači to je jedna faza koja ovisno o opsegu dokumentacije može trajati nekoliko tjedana pa čak do 2 mjeseca. VDR je obično napravljen da se dokumenti mogu, ono, tehnički izveden, da se mogu gledati, ali se ne mogu downloadati, kopirati, printati, prikazani su sa watermarkom. Dakle, postoje nekoliko razina tehničke zaštite uz onu pravnu zaštitu koju ste dobili temeljem potpisanog NDA-a. Koja je sad svrha tog due diligence-a? Pa ono što smo rekli ranije, dakle, provjerava se istinitost i potpunost podataka o poslovanju ciljnog društva. Znači, kupac temeljem toga želi provjeriti svoj izračun cijene, želi provjeriti da ciljno društvo nema nekih skrivenih rizika, recimo prezaduženost, sporovi, nepovoljni ugovori s trećima, nenaplaćena potraživanja, nedovoljno zaštićena autorska prava i sl. I na kraju će on temeljem due diligence-a procijeniti je li ponuđena cijena opravdana. Nakon toga slijedi jedan duži proces pregovora o kojem mislim da će vam više zapravo iz prakse reći Jan i Alan. Ovoga, za nas pravnike naravno to je proces u kojem mi savjetujemo, odnosno podržavamo jednu ili drugu stranu i pomažemo im da dođe do željenog rezultata, znači da dobije ono što želi, da se njen stav na kraju vidi u konačnom ugovoru.
A kad ti pregovori, ajmo reći, uspješno završe, onda se kreće u sastavljanje glavnog dokumenta transakcije. Dakle, to je ugovor o prodaji i prijenosu udjela, odnosno Share Purchase Agreement ili ti SPA, i njime se potvrđuje i konkretizira postignuti dogovor. Znači, to je vrlo bitan dokument jer će nakon njegovog sklapanja buduće postupanje i buduća prava ovisiti onome što unutra piše. Dakle, ima jaču snagu od nekakvih eventualnih usmenih dogovora sa strane, tako da je bitno paziti da kad potpisujete taj ugovor, da u njemu je točno reflektirano ono oko čega ste se dogovorili. Ti ugovori mogu biti užasno opsežni, pogotovo ako se radi o ono, američkim autorima koji vole duge ugovore. Dakle, bit će opisan sigurno predmet transakcija, to je što se kupuje, ti poslovni udjeli, njihova vrijednost, odnosno njihova cijena, njihov postotak i prava koja daju. Cijena koja se za to plaća, dakle ne mora se platiti sve odjedno, može biti nekoliko tranši, neke dio cijene može biti varijabilan, ima tu dosta finesa. Rokovi i uvjeti, znači same transakcije, znači closing, odnosno zaključenje, ne mora biti odmah nakon sklapanja ugovora, može postojati jedno prelazno razdoblje u kojem društvo i dalje posluje, ali mora ispuniti neke uvjete prije nego što se closing dogodi. Treba se odrediti način poslovanja u tom prijelaznom razdoblju, redoslijed radnji kod closinga, dakle na taj dan što se prvo događa, da li se prvo prenose udjeli, da li se prvo plaća, kako se plaća i slično. Jedan jako bitan dio ugovora izjave jamstva, odnosno representations and warranties, odredbe o daljem odnosu strana, dakle to može biti dio ovog ugovora, dio jednog posebnog ugovora, dakle kako će dalje te strane koje su sad zajedno u društvu upravljati, kako će odlučivati, kako će rješavati eventualne probleme. Ostale obveze strana, tu su najčešće naravno ponovno confidentiality, odnosno povjerljivost i non-compete, non-solicitation, dakle izbjegavanje nekakve tržišne utakmice između strana koje su zajedno u nekom društvu. Jako bitna pravna odredba, znači mjerodavno pravo i rješavanje sporova. Dakle, ako imate kupca i prodavatelja iz različitih zemalja, jako je bitno odrediti koje pravo je mjerodavno. Dakle, po kojem pravu će se ugovor tumačiti i po kojem pravu će se rješavati eventualni sporovi do kojih može doći. Dakle, nije isto jer to sud u Zagrebu i hrvatsko pravo ili ne znam, sud države New York i neki sud ili arbitraža u SAD-u. I na kraju, ugovor obično ima jako puno priloga, dakle tu su kopije neke dokumentacije, tu su popisi, ne znam, zaposlenika, imovine, nekih autorskih prava, odnosno prava intelektualnog vlasništva, dakle sve ono što je bitno da se evidentira da je postojalo na dan sklapanja ugovora. Još jedan bitan dio ugovora, dakle izjave jamstva, odnosno representations and warranties. Dakle, to su činjenične izjave koje prodavatelj daje o stanju ciljnog društva i jamči za njihovu točnost. Dakle, ako su recimo pronađeni neki rizici konkretni, oni će obično biti spomenuti u izjavama i jamstvima. Znači, to je dio ugovora koji je i količinski velik, ali je bitan, zato jer zapravo raspodjeljuje rizik između kupca i prodavatelja ako nakon transakcije nešto neće biti u redu sa ciljnim društvom ako se dogodi neki nedostatak. Sad, primjeri, kažem, imate standardne, a to su ovo da su strane ovlaštene sklopiti ugovor, da je društvo valjano osnovano, da je temeljni kapital uplaćen, da društvo nema poreznog duga, da nema neevidentiranih financijskih obveza, ne znam koliko je izdalo zadužnice i slično, da društvo ima sve potrebne dozvole ako se radi o nekoj reguliranoj djelatnosti, da je usklađeno s propisima, odnosno da je compliance u redu, da su ugovori koje društvo sklopilo s trećima na snazi, da je solventno, onda ne znam, postupci, odnosno sporovi, dakle ako imate neke sporove u kojoj su oni fazi, kakav su oni rizik za društvo, potvrđujete da ste vlasnik onog što je vaše pravo intelektualnog vlasništva, imovine, dakle da ste stvarni vlasnici onog što piše da imate u poslovnim knjigama, eventualno pitanje osiguranja, znači polica osiguranja za imovinu ili za poslovanje i naravno zaposlenici da jesu tu i da imaju te uvjete koji pišu. Evo, ko zaključak, dakle, M&A transakcije su česte i običajne na tržištu, ali ne susreću se svi poduzetnici svaki dan sa njima. Dakle, s obzirom da se radi o nečem vrlo bitnom, ako prodajete svoju firmu koju ste stvorili, trebate se dobro pripremiti za taj postupak da izbjegnete neka neugodna iznenađenja ili da vas kupac koji ima više iskustva o tome zapravo dovede u jednu nezgodnu situaciju. Transakcije mogu biti različite, dakle ima veliki broj i modela i koncepata i svega, ali uglavnom postoji
određeni redoslijed, postoje pravila, best practices i one koji ih zna i razumije će bolje i uspješnije proći kroz taj proces i privesti ga željenom ishodu nego neko ko se ono uči sam na sebi. Jedan općeniti savjet za sve prodavatelje da budu pažljivi sa otkrivanjem svojih podataka. Dakle, naravno da ih moraju otkriti da bi kupac mogao nešto kupiti, ali je bitno da se dobro zaštite i da NDA bude kvalitetan. I naravno, kad dođete do sklapanja ugovora, to nije samo pravnicima bitno, dakle, to nije nekakav naš komad papira, on je zapravo vaš, to je potvrda, sažetak cijelog procesa, bitno je da bude precizan, da bude točan, da vi znate što znači pojedina odredba i kako i kada će se primijeniti. I za kraj, za takva pitanja i naravno druga pitanja, korisno je angažirati na vrijeme odgovarajuće savjetnike, financijske, pravne, čak eventualno i tehničke, jer angažman i trošak savjetnika može biti isplativ jer vam može spriječiti neke druge probleme ili druge nepoznanice kojima bi se inače susreli u tom procesu. Evo, to je sve sa moje strane i hvala vam na pažnji. Hvala Tim puno. Sad ćemo ti... da li možeš možda prestati šerati ekran, jesi? Dobro. Ok, puno ti hvala i kolegicama koje su zajedno s tobom pripremale ove materijale. Sad sljedeća stvar je, dok malo odahneš zraka, ću predstaviti dodatak na Q&A dijelu. To je Jan Jilet i Dr. Matrix. On je baš nedavno objavio da ih je preuzeo Ipsos. I Alan Sumina koji je napravio najveći exit u Hrvatskoj IT sceni lani sa preuzimanjem Nanobita za 100 i kusur miliona eura, dolara, svega. Alan kasni malo još, koliko vidim, ali će nam se uskoro pridružiti. Pa za početak ja bih pitao Jana, kako je to izgledalo u tvom slučaju, odnosno šta ti je tu nekako bilo ono najteže, šta ti je nekako najviše znao, Alan tu si, sorry, bok, šta ti je nekako bilo najteže, šta ti je nekako najviše znao u cijelom tom procesu? Teško je izdvojiti jednu stvar, mislim, kompletan proces je trajao skoro 2 godine, znači od kad smo krenuli pregovarati službeno, neslužbeno je krenuo još ranije, znači 2 godine, malo je drugačije izgledao nego što je opisano. Mi smo krenuli, mislim, već s njima radimo ovdje u Adria regiji, trebali smo proširiti to na, sad smo krenuli sa UK-om s njima i u biti mi prvo što smo potpisali NDA i onda smo krenuli pregovarati oko cijene prvo i to je trajalo negdje od 4. mjeseca do 10. mjeseca. U 10. mjesecu smo, to je bilo prošle godine, da. Usred pretprošle godine. U 10. mjesecu smo dogovorili nekakvu cijenu i onda sve stvari, cijenu, nekakve osnovne uvjete i sve to bilo praktički preneseno u LOI. Znači, za nas je LOI bio nekakav kostur SPA. I ono što bih rekao je da je u našem slučaju bilo je bitno da što više stvari koje su nam bile bitne, u LOI unesemo red, ta što se na LOI kasnije bilo kakva pregovaračka, iz njega proizlaze nekakve pregovaračke pozicije. Ako si nešto zaboravi u LOI, onda je sklono pregovorima. Ako oni nešto mi žele mijenjati iz LOI, to se onda ne smatra korektnim. Isto tako se ne smatra korektnim ako ti nešto iz LOI želiš mijenjati. Dosta stvari se nije se sve, ono što je meni, ja sam htio pregovarati na način da ništa nije zaključeno dok sve nije zaključeno, što znači da sve stavke sklone promjenama, ali to u ovoj situaciji nije bilo moguće, pa se dio po dio stvari su se rješavale i to rješavanje je trajalo, dakle, u 10. mjesecu potpisali smo LOI koji je imao rok trajanja do negdje 3. mjeseca, ali radi korone sve se odužilo, usporili su se oni, nisu se javljali neko vrijeme, pa smo trebali vidjeti da li su odustali, nisu odustali, krenuli smo dalje i u biti evo od negdje 5. 6. mjeseca se opet aktiviralo i trajalo je sve do pred Božić kad smo potpisali SPA i
onda u biti sačekali novce da sjednu na račun Reta, što nije ništa gotovo dok novci sjednu na račun zaista, negdje u ono, početak prvog mjeseca. I onda su oni praktički objavili to, mi ne smijemo ništa objavljivati Reta, što vjerojatno oni moraju obavijestiti svoje dioničare prije nego što bilo kakva informacija krene. Tako da, to je ukratko to. Kako je bilo, bilo je naporno, teško i dosta ovak na nož, recimo, s njihove strane. A onda smo se mi morali na isti način braniti. Oni su firma koja je u biti narasla kroz akvizicije i u biti imaju nekakav, recimo, ne startup friendly način pregovaranja. Ajmo to tako, politički zaokružiti. Dobro, hvala ti za uvod. Uvidim, pitanje ima sve više i više. Sam da prešao kod Alana, kako je to ukratko samo otprilike izgledalo od vas? Šta ti je bilo najteže, šta te najviše iznenadilo u procesu? U procesu? Pa, ne mogu baš reći da je bilo jako puno iznenađenja oko svega toga. Kod nas je to dosta brzo išlo, ali opet, mislim, ovisno kako gledamo, ja kažem da smo imali nekoliko procesa koji su bili neuspješni, onda jedan koji je bio uspješan. Znači, mi smo prije godinu dana bili, zapravo imamo ovako reći, znači svake godine pristupi neka tvrtka koja bi nas htjela akvizirati. Ne? I umjesto da mi pregovaramo sa svakom tvrtkom, mi smo angažirali savjetnike iz Londona koji su to radili za nas i koji su radili na proviziju kad se deal zaključi. I u principu to se pokazalo onak da nam dosta rasterećuje nas i da nam omogućuje na neki način da dobijemo strukturirane ponude. Ono što je mene možda iznenadilo u ovom procesu, mi smo imali nekoliko bidera. Ne? Mi smo imali nekoliko ponuda i imali smo jednu jako čudnu tvrtku iz Poljske koja se javila i koja uopće nije htjela pričati sa našim savjetnicima, nego je htjela samo isključivo s nama direktno pričati. I što je onako bilo dosta čudno, čak su došle iz Poljske tu, imale i sastanke s nama, međutim mi smo sve kao rekli, pa dobro, dajte neku barem okvirnu cijenu, da znamo, mi smo još dobili ponudu od jednog ozbiljnog igrača iz industrije, pa dajte da vidimo jesmo barem on the same page, ne? Ili da li to prilike ballpark tu negdje. I oni su uporno to izbjegavali, oni nisu htjeli dati nikakvu ponudu, oni su htjeli prvo pričati s nama. Onda kad su došli tu, oni su htjeli ići na večeru s nama. Onda su nakon toga htjeli kao da se mi upoznajemo nekih tjedan dana. Pa su onda htjeli da mi imamo par mjeseci nekakav odnos u kojima će oni malo nama onak prenesti iskustva mi njima. Mi smo se pitali, pa dobro, pa mislim, zašto ne želite pričati s našim advisorima? Oni su mislili da mi blefiramo, da imamo advisore, odnosno da imamo već nekakvu ponudu. Oni su mislili, nešto bez veze. Ne? I onda smo jedvice uspjeli nagovoriti da daju ponudu. I ta ponuda je bila nešto totalno smiješno. Htjeli su kupiti firmu za praktički iznos naše godišnje dobiti. Nešto što apsolutno je bilo toliko glupo i smiješno da smo se pitali, pa dobro, jeste vi normalni? Pa zašto niste to poslali advisorima? Prvo bi nam vam rekli, poštedili bi svima vrijeme, ne? I oni su opet se onda nešto uvrijedili na sve. Mislim, jako čudno, mislim, to je public company iz Poljske, ne? I toliko nešto neozbiljno. To je bilo toliko neozbiljno da je mene čak, a njihovi advisori su zvali kasnije, ispričavali se, jer oni nisu mogli vjerovati naprosto na kojoj razini je ta firma posložena i kako funkcionira, ne? Samo da uzeli su nam nekoliko tjedana, cijeli proces usporili, nigdje novaca mislim nije bilo. Mislim, bilo je nekakvog novaca, ali to je bio iznos koji ne bi niko prodao firmu da propada, a kamoli tvrtku koja tako brzo raste i koja je realno postigla takvu valuaciju. Ne? Tako da mene to u biti najviše iznenadilo, odnosno ja sam sam sebe iznenadio što sam uopće dopustio direktno pregovarati s nekime ko uporno izbjegava nekakav strukturirani proces. Evo, znači kad imate neki strukturirani proces i kad neko ne želi ići kroz to je strukturirani proces, nego želi direktno zaoblaziti sve moguće te neke strukture, ja bih rekao da je to red alert, da to nešto ne štima, da ili nema novaca, ili vas samo snima, ili hoće odugovlačiti, ili ko zna šta. Ne, tako da, taj dio mi u biti možda, ja bih rekao, iznenadio, što postoje tvrtke koje vrijede, milijardu nečeka, a koje se ponašaju ko djeca u vrtiću. To mi je bilo fascinantno. Evo. Hvala. Evo, prvo pitanje koje nam je došlo još u 4.06. A mislim da je zapravo relevantno svima, pa možda svi daju nekakav svoj komentar, a to je da li je nedostatak u plasiranju tehnologije kao proizvoda ili u plasiranju tvrtke u M&A kontekstu kada je sjedište isto u Hrvatskoj
umjesto nekoj razvijenih zapadnih zemalja. Tako da sam dobro shvatio da li je to veliki problem što je firma registrirana u Hrvatskoj. Evo, s moje strane, nije naravno idealno, Hrvatska je s pravne strane jedna formalna zemlja. Dakle, ono što smo rekli, ugovori se moraju potpisivati, moraju se ovjeravati, to je jedan dio procesa koji nije uvijek brz, ali na, u jednoj ozbiljnoj transakciji i jednom investitoru koji globalno djeluje, to neće biti niti čudno, niti nenormalno. Naravno, mogle bi neke stvari biti brže i lakše, ali ne bih rekao da je to ono minus koji bi spriječio da neko kupi nešto što stvarno vrijedi. Ako ja samo smijem dodati, mislim, po meni ovaj nije bio problem toliko ovaj pravno ili to, ali u neku ruku percepcija firme je drugačija ako je iz Hrvatske nego, na primjer, da je iz Njemačke ili da je iz UK-a. Znači, ovaj, i kupci u biti gledaju na nas, nažalost, još uvijek malo ovaj podcjenjivački. Bar u mom slučaju, vjerojatno kod Alana, ne toliko radi to što je on u biti ovaj, pokrio, ono, mislim, imao prihode koje mogu pokazati. Mi smo u biti ovaj, mi smo radili više nekakav proof of concept ovdje na Adria regiji koji u biti nikad ne može ovaj, zadovoljiti valuaciju koju smo mi praktički tražili. Pa onda u biti naši pregovori, kad je Alan spominjao sad smiješnu cifru, naši pregovori su počeli sa 100.000 eura, što je u biti firma dobila kao investiciju za 10% firme prije 7 godina. Tako da, ono, eto. Da. Da, Alana, imaš ti koji komentar možda? Pa ja to bih rekao da to ovisi ko vas kupuje jako. Recimo, to baš ovisi ko je kupac. Od ovih Šveđana nisam osjetio to. Ali recimo, od jednih Britanaca, s kojima smo pregovarali prije nekoliko godina, baš jesam. Baš se to vidjelo. I po pitanju cijene i nekakvog odnosa i sve. Ali sad ne znam, možda to nije zbog regije, možda su oni naprosto bili takvi. Ne? Tako da ja bih rekao da to ovisi ko vas kupuje. Recimo Steelfront, grupacija koja je nas akvizirala, je akvizirala po cijelom svijetu. Od Bliskog istoka, Azije, preko Europe i Amerike. Ne? I sad ono, kako bih rekao, nekako su se navikli na svašta već. Ne? Tako da ne bih rekao da tu bio neki veliki issue. Evo, ne bih, ja nikad nisam osjetio dojam. Ali opet zato što je naš, kažem, proizvod globalan i sad, ono, makar u tehnologiji većina toga je globalna. Ne znam, evo, nisam osjetio da je to nekakav otegotna okolnost, možda iz perspektive. Znate što je problem? Problem je bojazan kako će nas zamijeniti ako mi odemo, jer nemaju network u ovoj regiji, nemaju network u Hrvatskoj. Znači, a opet ti opet sve ovisi o founderima, ne? To je problem. Znači, u Americi imaju network, u, ne znam, Njemačkoj imaju network, u UK imaju network, a u Hrvatskoj nema, i odnosno u cijeloj regiji nema. I onda uvijek bi to bilo pitanje, ok, mi vam damo novac, vi se isplatite, šta ako vi odete? Kako ćemo mi naći nekog novog koji će voditi tu firmu u Hrvatskoj, ne? To je uvijek bio problem s kadrovima i talentima. Ne? Mm-hmm. No, nekako moj dom je iznos to nekako, da je bilo puno lošije nego što je sada, to nekako ide na bolje, ne? Evo jedno pitanje možda za Tina, više pravno. Da li je moguće da investicija ide u dijelu kao naknadu vlasniku, a dio u kapitalne rezerve društva? Da, moguće. Mislim, sve kombinacije su moguće, dapače čak su i česte. Dakle, ovisi o tome što zapravo investitor želi napraviti dalje s tim društvom, da li društvu potreban dodatni kapital i naravno koji su apetiti vlasnika kao prodavatelja. Ali dakle, nema zabranjenih kombinacija, sve varijante su moguće. Mm-hmm. Dobro, sljedeće pitanje... A mogu ja samo kratko... Sorry, reci. Samo na ovaj tu, to je jako dobro pitanje, međutim, jedna bitna stvar. Ako će to neko raditi, mislim, naravno, dobro se posvjetovati sa financijskim stručnicima oko toga konkretno, ako povećavate temeljni kapital društva i onda prodajete tvrtku, onda vam se ovo stjecanje 2 godine resetira. Ne? Znači, ako imate investiciju u kapital i onda prodate dio, onda vam ono da ne plaćate porez 2 godine, sam u tom trenutku resetira. Znači, morat ćete platiti porez na prodaju vaših vlastitih udjela nakon toga. Ne? Tako da je dobro onda prvo prodati, pa onda raditi investiciju u kapital. Mislim, čini se banalno, ali to jako mijenja stvari. Zgodno, to nisam bio čak nijasnije. Promjena temeljnog kapitala, odnosno povećanje temeljnog kapitala je zapravo se smatra novim stjecanjem. Da, odličan komentar.
Ok, možda isto za Tina, ali možda čak i za tebe, Alan, ovoga. Koje pripremu je dobro napraviti dok se uopće razmišlja o mogućnosti da se neko preuzme? Ima li smisla redovito raditi revizije, ono, za lakši, brži due diligence ili nešto drugo? Pa mi smo konkretno imali Big Four tvrtku za reviziju, samo šta vam je? Jedno je kad za vas radi Big Four tvrtka, drugo je kad radi za kupca. I onda ono sve što vam je kao za vrijeme revizije bilo ok, pola toga vam može ispast porezni rizik kad radi za kupca. Ne? Pa smo se čudili dobro, mislim pa rekli ste da je to ok, a sad ispadete porezni rizik. A zapravo je sve porezni rizik, samo je pitanje koliko je velik porezni rizik, pogotovo u zemlji kao što je Hrvatska. I sad nije to problem kad je nešto porezni rizik, da se mi razumije, kupac je naviknut na to. Jer nisu porezni zakoni, ne funkcioniraju baš po principu pravo-krivo, nego je sve to može biti potencijalno išu. Ne? Ali tako je svuda, nije to samo u Hrvatskoj. Međutim, opet je bitno s kim radite, s kim pregovarate, jer ti vam najčešće se to onda sve svodi na to da se jedan iznos rezervira na escrow accountu za to. Ne? Ili se uzme osiguranje kod preuzimanja tvrtke, što se u našem slučaju desilo. Evo, konkretno tvrtka koja nas je kupila, zahtjevala je uzimanje osiguranja koje smo platili 50% mi, 50% oni. Tako da u slučaju nekakvih išua osiguranje preuzima dio naknade štete. Međutim, koje dobro pripreme raditi? Pa mislim, revizija je dobra kao ono neka higijena, ja bih rekao. Jer neke veće porezne rizike bi vam revizija trebala identificirati u startu. Tako da, da, mislim da je dobro reviziju raditi. Evo. Mislim da je. Mm-hmm. Tin? Pa evo, sigurno da, odnosno treba pokušati smanjiti isto tako pravne rizike, naravno porezne i financijske, ali kupci će temeljito pogledati društvo i pronaći će naravno niz stvari koje, preko kojih nekad osnivači prelaze ono olako. I sve što nije po PS-u, sve što nije idealno, naravno bit će potencijalni rizik i može utjecati na smanjenje cijene. Dakle, nekakve varijante di vi imate ono usmene dogovore s nekim radnicima, imate nekakve bonuse koji nisu skroz proknjiženi, dakle, znate da niste baš riješili ono zaštitu na radu i takve sve stvari koje se čine užasno minorne i nebitne, pogotovo u ovom tehnološkom sektoru, zapravo mogu koštati u trenutku due diligence i mogu se koristiti zapravo čak i ako nisu takav stvarni rizik, jako, jako dobar argument na strani kupca da se ili cijena umanji ili da se nekakav veliki dio cijene rezervira. Tako da nekad, ako se kreće u prodaju sa jednim ono ozbiljnim subjektom, ozbiljnom firmom, vrijedi potrošiti prije toga par mjeseci da se pogleda koji su problemi, da se malo riješe, jer teško ih je sakriti, kupac će ih vjerojatno naći. Evo jedno pitanje možda za Jana i Alana prije svega. Ovoga, tko angažira savjetnike, odnosno tko snosi njegove i njezine troškove i odmah pitanje nakon toga koliki su ti troškovi? Pa kak je to bilo kod vas? Alan, možeš ti prvi? Pa mogu ja, mislim ja bi o tom mogao pričati ono, svašta, ali prekinite me ako postanem malo naporan. Ovako, znači svaka firma ima svoje savjetnike. Oni savjetnici su na financijske i pravne odvojeno. To je jako bitno za reći. Ljudi zaborave da financijski nemaju veze s pravnim savjetnicima. Financijski savjetnici rade na pregledu knjige, dogovaraju recimo cijenu, a pravni savjetnici su ti koji gledaju ugovor. I financijski savjetnici ne možete utjecati na to kojeg će uzeti kupac. Najčešće će uzeti neku Big Four firmu, jer onda u Hrvatskoj isto ima neku Big Four firmu koju mogu oni podangažirati. Ne? I obično se vjeruje tim izvješćima Big Four firme. Primjerice, u našem slučaju je bio EY u Švedskoj, angažirao hrvatski EY. I bez obzira što je hrvatski EY zapravo nas radio reviziju, sasvim drugi tim je radio to. Imaju kao tako zvani firewall, pa onda oni ne smiju ni pričati, bla, bla, bla. Ne? Znači, odvojeni su timovi. E sad, za nama su radili financijski savjetnici koji su dogovarali cijenu, financijski savjetnici iz Londona, to sam već spomenuo. I mi smo s njima, obično u ovim dealovima mogu funkcionirati na dva načina. Jedan je putem retainera, znači ako vi hoćete doći nekom i reći daj mi prodaj firmu, i onda vam on uzme kaže ok, ja ću ti prodati firmu, cijena je do određenog iznosa 1% cijene, ako postignemo cijenu iznad te razine onda je 2% cijene, ali svaki mjesec ti ću uzeti 5 ili 10 tisuća eura u procesu su prodaje. Ne, to je jedan način. Drugi model koji smo mi preferirali i koji je nekako malo više uobičajeni u ovom našem gaming svijetu je da ne plaćamo retainer mjesečni, nego samo na success fee. Međutim, tad je success fee veći. U našem slučaju iznosi konkretno 3%, što je značajno. Međutim, gledajte, ja bih rekao da su to ljudi koji su prodali i
20 puta veće firme, pa onda znaju svoj posao. Nisu pali s neba. Dobro je zato što smo na kraju krajeva, nama je proces de facto trajao 2 godine. Mi smo 2 godine s njima komunicirali, radili i kada bi se desio nekakav situacija na marketu, onda bi oni baš radili na tome aktivno, inače bi radili relativno pasivno. Je bilo pitanje koliki su ti fee-evi. Mislim, evo, kažem, to je najčešće postotak od cijene. A odvjetnici rade najčešće na fix and fee. I sad to vam ovisi opet koga angažirate, zato što smo u našem slučaju mi morali angažirati pošto je tvrtka iz Švedske. To je najčešće kod ovakvih dilova. Kad je tvrtka iz jedne zemlje, kupuje tvrtku u drugoj zemlji, a ako je neki veći deal, uzme se neko pravo treće zemlje. Kažem, u našem slučaju to bio UK, odnosno London. Tako da su oni angažirali pravnike u Švedskoj, koji su angažirali pravnike u UK-u. A mi smo angažirali pravnike u UK-u, koji su opet angažirali ujedno i pravnike u Hrvatskoj. Jer morate opet biti sve po hrvatskom pravu, ali ugovor je zapravo pisan da paše po UK pravu, jer u slučaju svih sporova je nadležan sud u Londonu. Ne? Tako da plaćate odvjetnika u Londonu u Hrvatskoj, plaćate savjetnika ovog, plaćate financijera. Znači, ima jako puno ljudi koji uzme svoj dio, ali dobro je što je, ja bih rekao, legal savjetnici su na fiksni po pitanju cijene, tako da znate koliko će to doći. Evo, naš, otprilike za naš deal je to bilo za pravne savjetnike oko 300.000 eura za ove UK savjetnike. Ne? Iz pravne savjetnike iz UK-a. Ne? U Hrvatskoj su to puno niže cijene. Puno, puno niže cijene i kod manjih dilova vam možda neće uvjetovati pravo neke treće zemlje, nego će pristati na domicilno pravo, pa će to biti jeftinije. Ali evo, ja bih rekao da je to neki rang od 100 do, mislim, samo nebo je granica, ali to je taj neki range. Hvala, hvala. Jan? Kod mene je bilo praktički slično kao i kod Alana, dakle ima opcija retainera plus nekakav success fee, gdje oni dosta često i stave nekakav minimalni success fee, ali u biti našli smo nekakav butik konzultante koji su pokrivali financije i pravo i oni su radili za 3%. To je ukratko. Ti već neku temu ovoga postotka, evo, ovdje. Što kažeš? Kažem, ponavlja se neki broj kao postotak ovdje. Da. Dobro, standard, šta ćeš, takav je živate. Hvala. Sljedeće pitanje, a vjerojatno za Tina, možda sve vas. Koja su porezna davanja ako je tvrtka starija od 2 godine kad se prodaje za gotovinu ili udjela u tvrtki kupca? Pa dobro, ja bih ovak za poreze ne bi sad davao neki generalni odgovor. Mislim, to kod poreza može biti dosta osjetljivo. Mislim, moj bi uvijek savjet bio da se za konkretan slučaj konzultirate, jer porezni propisi imaju puno iznimke od iznimke, tako da ne bi volio dati neki generalni odgovor. A evo, mislim da Jan i Alan mogu dati možda neke svoje, u svojim konkretnim slučajima kako je to izgledalo. Pa evo, ja sam možda već spomenuo u principu, ako je tvrtka starija 2 godine, nemate poreznih davanja, jer to je kad kupite dionicu, pa ako držite dulje od 2 godine, nema porez na kapitalnu dobit, na rast, odnosno pad dionice. Mislim, na padnak ne bi bilo. Ali tako je kod tvrtke. Međutim, ovo što je dobro tim spomenuo, postoji jako puno iznimka od tih pravila, poput ovo kako, na primjer, mijenjate temeljni kapital. Ako povećavate temeljni kapital, tad vam se to resetira. Tako da ima jako puno tih stvari još, osim toga, koji mogu resetirati taj dio, primjerice. Ako ste, a mislim, neću sad ići neke nebuloze, ali možda može biti da ste jedan dio tvrtke otkupili od svog partnera prije par mjeseci, pa onda, nisu svi udjeli možda jednaki, ne? Tako da ima jako puno tu stvari i dobro se konzultirati s nekim, ali u pravilu, ako je tvrtka starija 2 godine, nije bilo promjene pod temeljnom kapitalu i vi ste konstantno vlasnik, ne bi trebalo biti poreza. Ok, hvala. Jan, imaš ti šta za dodati? Ne, dečki su sve prenijeli. Znači, ako je stariji od 2 godine, ako nije nikakvih izmjena bilo unutar 2 godine, onda praktički nema poreza. Dobro. Taman pitanje jedno za tebe kad si već tu. Što kad se potpiše ugovor o investiranju, a deal propadne? Nakon toga, to je prije isplate, da li su neki penali, slično, da li su to, znam da se ti već pričao da se zbog korone, da ste produljivali rokove i tako dalje. Što se tiče LOA, generalno, kod nas nije obvezujući. Ti možeš tražiti, kažem, u nekim slučajevima, zavisi kako je definirano, možeš tražiti naknadu nekih troškova koje si imao tijekom procesa od kad se potpisalo, pa iz nekog razloga neko ne želi potpisati, a taj razlog nije razlog radi kojeg bi se odustajalo, možeš možda tražiti nekakve troškove nazad.
ali ništa značajno. Čak i kad potpišeš, u našem slučaju, čak kad se potpisao SPA, oni su imali pravo, mislim, u određenom roku su trebali isplatiti novce. Ukoliko ne bi isplatili novce, onda bi opet deal bi propao, ali oni ne bi morali, ne bi ih mogu prisiliti da platite novce, nego bi opet mogu tražiti nekakvu nadoknadu troškova. Znači, konkretno u našem slučaju, ne znam da li se u drugim slučajima razlikuje, je dok ne sjednu novci na račun, nije gotovo. Ima nekakvih modela kako se to može drugačije riješiti, tipa da kod javni bilježnik otvori privremeni račun, on s jedne strane dobije dokumente od nas kao prodavača koji su nužni da bi se transakcija završila, a s druge strane dobije novce od kupca na svoj račun i tek kad jedno i drugo bude pokriveno, on jednima šalje novac, drugima šalje dokumentaciju. Tako da, to je ukratko to. Hvala, Alan, kako je to kod vas otprilike išlo? Ono, tu su i puno veći iznosi, puno ozbiljni proces kad je, šta se desi ako isplate drugu ratu, mislim. To je jako zanimljivo. Kako nazad uopće u tak situacijama, Znači ovako, to sam ja zapravo pitao mogu UK odvjetnika i on je meni odgovorio kao jako je mala šansa nakon potpisanog, znači ne pričam sad o LOI, letter of intent, i on je neobvezujući, apsolutno, i to je komad papira, znači nikog ne obvezuje ništa. Međutim, SPA, kad se potpiše, on je obvezujući kao takav. Međutim, vi imate odvojeno mehanizam signinga, takozvanog, i closinga. To bi vjerojatno ti nismo mogli pričati o tome. Znači, signing je kad ga vi potpišete, a closing je kad se de facto isplaćaju novac i prenose udjeli. Ne? Tako da nama signing bio, ne znam, sredinom septembra, odnosno rujna, ne? A closing je bio zadnji dan u mjesecu da oni nas mogu konsolidirati od tog datuma, da smo od tad dio grupacije. I onda to izgledalo tako da smo mi, to je zadnji dan u mjesecu, to je bio kad, 31. ili 1. nema pojma kad već, sjedili u javnobilježničkom uredu u Eurotoweru nazvali banku, odnosno banka je očekivala prijenost, i onda u tom trenutku kad su novci sjeli, mi bi im, i dionice, nama su bile dionice, ne? Mi bi im zapravo preupredali ugovore da ih mogu prati kod suda za upis u sudski registar. I kako to obično biva, naravno da se to najviše zakompliciralo, jer spada da su ovi Švedske uspjeli krivo poslati novce. Poslali su bez imena, ja mislim, primatelja ili nešto, uglavnom tri podatka trebaju poslati, a kako to ide, mi smo dogovorili cijenu, što je jako zanimljivo, u dolarima. Ali kad vam to ide u dolarima, što ja nisam znao tada, onda vam ide preko američke banke, sve mora proći, nešto, nekog vraga. I to puno dulje traje nego kad je u eurima. Euri su instant. Međutim, preko dolara je to puno kompliciranije, jer trebate prva vremenska razlika i ti njihovi sustavi su neki malo stari, Swift nešto. I onda šta se desilo? Desilo se to da zapravo mi smo čekali 10 sati u onom bilježničkom uredu i nismo dobili novce zato što su krive podatke, krive instrukcije oni poslali svojoj banci. I stvarno je to bilo jako. Ja sam već mislio šta se zbivalo, pa mislim, kak je moguće da to tako dugo traje. I onda su, valjda ne znam, ovi su u banci ostali još preko vremena i sve do 6-7 na večer da bi taj novac bio vidljiv. Ne? Da bi taj novac bio vidljiv. Onda kad je bio novac vidljiv, onda smo im predali sve papire i sve to. Ne? Mislim, svi smo bili na iglama jer bez veze situacija neka administrativna, a banka je dobila informaciju da su novci vajrani, ali po zakonu nekakvom o deviznom poslovanju nije mogla nama dati na račun zato što je fali jedan podatak u tome svemu. Ne? Tako nešto. Tako da je to se užasno zakompliciralo, a naravno, banka nije htjela riskirati jer HNB bi možda rekao niste postupili po zakonu, kaznio bi. Uglavnom, bilo je taj dio možda bio najstresniji, a što je najbolje, nisu ni dionice uspjele doći taj dan, ali onda oni izdali promissory note, to je nešto poput obveznice, da će doći dionice za par dana, ih nisu uspjeli isto transferirati. Ne? Tako da, sve je na kraju bilo ok, ali kad nisu došli ni novci ni dionice, ja sam mislio ok, je li to sad neka prevara, zašto, nema ničeg na računu, a ja prvo predajem firmu. Ne? Ok, dobro, public company, Švedske, znaš ono, da nije, da je neka manja firma, čudio bi se ono. Da je poljska firma, već bi se zabrinuo. Pa dobro, ne želim sad generalizirati kao poljske firme, stvarno, to je neko iskustvo kako sam imao, to nisam imao sa nikime, ko s babama na placu bi se lakše dogovorio, a onda sam kasnije čuo da je općenito nekakav bio malo tamo
problem. Da, a što tiče poljskih firmi, bila je slična priča sa Sekom kad je ušao u Hrvatsku. Ovoga, tako su isto nazvali, htjeli direktno, ali oni su stvarno pokupovali na Balkanu, valjda sve što je postovalo u tom trenutku. A ništa, hvala ti puno. Poljski firm, by the way, ono, 2008. smo prodali se mi Poljacima, tako da Poljaci su čudo jedno. To da, da, sve najbolje, o Poljacima inače. Tako, ali da, svakakvih ljudi ima po suku, da prepostavljam. Dobro, imaš dva pitanja, pa bi to sad zaključio s time. Možda više za Tina. Koliko je bitno imati shareholder agreement općenito, a posebice u slučaju M&A, da se već ima dokument u kojem se definiraju odredbe poput tag-along, drag-along, preemption, vesting, zaposlenika, opcije itd. Da, mislim da ga je dobro imati, pogotovo znači ako ima više osnivača, kogod su svi oni dobri i kreću, ja bih rekao, full lijepo i dogovorno i transparentno, to kak firma raste i pojavljuju se različite opcije, dobro se dogovoriti. Dobro se dogovoriti baš oko tih nekih stvari, znači tag-along, drag-along, jer naravno njihovi interesi da izađu iz firme u nekom trenutku pod određenim uvjetima se mogu razlikovati. Znači nekom će se neka ponuda činiti odlična i htjeti iskoristiti, drugom neće. I naravno da se onda izbjegnu tu nekvi osobni konflikti i to bolje imati stvari uređene na papiru. I to je malo ono ko pitanje sa bračnim ugovorom. Naravno da nije popularno kad se nekim krećete u novu firmu, u novi biznis, reći dobro, ajmo mi sad definirati šta će se dogoditi za 2, 3, 5 godina ako mi uspijemo pa želimo prodati. Ali je bolje neke stvari staviti na papir, dakle bolje, ja bih rekao da uvijek transparentnost i sigurnost je bolja od nekakvog prešutnog povjerenja, jer na kraju ljudi se ni ne sjećaju više što se dogovorili, situacija se jako promijeni. Tako da evo, ja sam, moram priznati kao pravnik, uvijek veliki fan uređivanja stvari i mislim da se takve razmišljanje na kraju isplati, jer vam uštedi puno stresa. Dobro, hvala ti puno. Evo zadnje pitanje, ja mislim da to za Jana i za Alena. Dogovaraju li se i plaće u novoj tvrtki, jesu li dio ugovora i također koliko je neka normalna obaveza trajanja da se ostane u tvrtki nakon prodaje? Jan, hoćeš ti možda prvi? Ok, znači da, dogovaraju se, one su već bile ugrađene u LOI-u. A koliko dugo se ostaje, mi smo dogovorili 3 godine. Znači, mislim, sve je to stvar pregovora. Neko može tražiti da ode odmah, neko može htjeti ostati u toj firmi, ali mi smo dogovorili 3 godine s mogućnošću produžetka. Ako će nam se svidjeti u firmi, da onda ćemo ostati. Ako neće, onda ćemo je napustiti. Imaš i plaću, sve normalno, pretpostavljam. Da, da, sve je još dobro. I onda idu još non-solicitation, konkurentska klauzula, dakle godinu dana još nakon što napustim firmu ne mogu niti zapošljavati ljude, niti raditi sa klijentima, niti raditi za konkurenciju, raditi konkurentski proizvod ili bilo što je povezano sa njima. Na bilo koji način. Da. Dobro, hvala ti puno. Alan? Pa u biti, nam je plaća ostala ista kako je bila i prije, oni se tu to nisu htjeli ništa puno petljati. Samo ovo dobro što je Jan rekao, imamo isto taj novost solicitation da, agreement, gdje zapravo ne možemo niti odvlačiti ljude u neki novi startup. I ono što imamo, ne možemo zapravo mi investirati 2 godine u nikakvu indirektnu ili direktnu njihovu konkurenciju. Međutim, to je sve manje više standardno. Ono što firme nekad znaju imati je takozvani good liver, bad liver provisions ugovor. To možda može ti malo bolje objasniti. Mi to nemamo, što je fenomenalno, što znači da de facto možemo sutra otići i dalje ćemo dobiti earnout. Jer earnout je definiran poslovanjem tvrtke EBITDA-om. Ne? Tako da možemo otići, neko drugi će voditi firmu, mi ćemo dalje dobiti ostatak. Međutim, u slučaju good liver i bad liver provisions, najčešće se to definira ako vam oni daju otkaz, onda ne znam, nemate pravo na ništa. Možete dobiti otkaz ako ne znam, prekršite neki dio. Ako vi odete samovoljno, opet nemate pravo na ništa. Znači to zna biti nezgodno kod pregovora. Iz nekog razloga oni uopće nisu puno oko taj dio petljali, valjda, ne znam zašto, čak i naš odvjetnik bio možda malo iznenađen da nisu inzistirali na good liver i bad liver provisionsima. Ja bih rekao zato što tu znaju pregovori dosta dugo trajati kod toga. Jer jako je nezgodno i founderima, pogotovo kad postoji earnout komponente. Nama je earnout $48 milijuna potencijalno. Od 0 do $48 milijuna. Pa niko neće samo otići i reći super, to ću staviti na stolu, nema veze što je to sad 0. Ne? Tako da mislim da kod tog dijela znaju biti jako nezgodne stvari.
ali kod nas, kažem, to nije bio issue zato što nemamo good liver, bad liver provisions, zato smo motivirani prirodno da ostanemo. Ne? Puno ti hvala. Evo ovoga, jedna mala informacija samo za kraj. Ja sam pratio koliko ljudi je prisutno, znači nije otišao nitko. Ko je bio na početku dočekao je kraj. Ovo mi se još nikad nije desilo. Ono. Ovoga, tako da pretpostavljam da je bilo svima zanimljivo i korisno. Puno svima hvala. Ako imaš nekakvih pitanja, poslijedite ih na Slacku, pitajte ako imate nekih komentara, ako imate bilo kakvih sugestija. Ideja je da napravimo nekakve češće radionice, baš za ove stvari koje su specifične za IT, koje su sve više prisutne kao nekakve teme koje sve zanimaju. Tako da ja vjerujem da će toga biti još i više, ne samo investicije i preuzimanja, nego nekih drugih tema koje su nama svima zanimljive. Puno hvala Janu, puno hvala Alanu, stvarno ono, insighti iz prakse su uvijek neprocjenjivi. Puno hvala na dijeljenju tih svih informacija i puno hvala Tinu koji je stvarno uložio jako puno truda da pripremi sav ovaj materijal i od koga je došla sama inicijativa da ovo danas organiziramo. Tako da puno hvala i bit ćemo svi dalje u kontaktu. Hvala. Nema na čemu, hvala na zvanju. Hvala svima i vidimo se, ja se nadam, uskoro i uživo. Jedva čekamo da grane sunce. Ćao. Bok. Bok svima. Pozdrav svima.